I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. Da Evropa nema nesposobne likove kao što su Schulz, koji igrom slučaja nesretni vodi Njemačku, koja je glavna gospodarska sila Europe, da nema onu Barbok, ministricu vanjskih poslova, da nema Van der Leyen, da Europa nema Šuicu, da Europa nema Plenkovića i slično. Europa bi se trebala izdvojiti i postati samostalna sila sa svojom vojskom, sa svojom strategijom, sa svojom unutarnjom vanjskom politikom. Međutim, Europa je siroče. Njemačka je okupirana i dalje. Ona je bila okupirana prije između Amerike i Rusija, sad je okupirana samo od Amerike. Napadaju Angelu Merkel da ona kupovala jeftin ruski plin. Jeftin ruski plin, šta je trebala kupovati skupi. Pa evo vidite kako im je krenulo kad su dobili ukapljeni. Prema tome, to je sve politika. Njemačka opet na koljenima i mene je strah samo, a vidite da i AfD Alternative für Deutschland da također raste. Tako je nekad i Hitler rastao, pa su svi smatrali da to nema veze, da je demokracija i tako dalje, a Njemačka kad je predugo na koljenima, to mora negdje izbiti. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough